Dakle, ja ću vam nešto drugo reći. Dakle, čuli ste što je bilo tamo. Međutim, svi mi, odnosno svi vi pratite suđenje na televiziji, pa onda pokušavate utvrditi što je tu problem i onda se opredjeljujete ko je tu kriv, ko je prav. Neki od vas kao novinari su pratili i druga suđenja. I ja bih vam skrenuo na jednu stvar. U ovom suđenju vi ne možete identificirati što je to krivično djelo, koja je to šteta, da li je ko povrijeđen, da li je ko izgubio kakvu imovinu, da li je oštećeno nečije pravo, da li je narušen ovaj ustavni poredak. Dakle, jednostavno ne postoji šteta. Mi se bakćemo već dosta vremena sa nečim što uopće nije krivično djelo. I to će se na kraju utvrditi. Dakle, u zakonu kaže, ako ima formalno obilježje krivičnog djela, nije krivično djelo ako je samo djelo malog značaja. Ovdje nije malog značaja zbog neznatnosti štetnih posljedica. Ovdje ne postoje štetne posljedice uopće. Prema tome, do ovog slučaja jednostavno nije trebalo doći. Ovdje je i danas jasno sa svjedočenjem svjedokinje Jelene Pajić da se faktički došlo je do sukoba između zakonodavstva i ustavnog poretka Republike Srpske i djelovanja Kristijana Šmita kao visokog predstavnika, i to je trebalo rješavati drugim sredstvima, političkim putem, a ne krivičnim postupkom. Dakle, mi se trudimo, borimo u nečemu što uopće nije trebalo biti krivično djelo.